Dora Međimurec, tajnica Školskog sportskog saveza Županije Virovitičko-podravske, 33515, dobrodošli u YouTube studio. Lijepi pozdrav. Koji povod danas u Orahovici? Danas smo ovdje u Orahovici zbog vaše odlične plesne skupine u osnovnoj školi Ivane Brlić-Mažuranić Orahovica, gdje djevojke 7. i 8. razreda sa svojom učiteljicom Silvanom Lešić se pripremaju za odlazak na državnu završnicu u sportskom plesu u Poreč 7. i 8. veljače. Dora, što ste vidjeli danas ovdje u Orahovici, u ovih sat vremena koliko boravite u osnovnoj školi? Jel zadovoljni odlazite u Viroviticu? Da, vidim da su se djevojčice jako puno trudile, da je njihova učiteljica s njima zaista puno radila na tehnici, one su uvježbane, mislim da uživaju u ovome što rade i to čujem da i ostaju poslije nastave, što je izuzetno bitno kada nešto tako jako voliš da se tome i posvetiš i da uložiš i vrijeme i trud i rad. Zahvalila bi se zapravo njihovoj učiteljici koja se zaista potrudila s njima. To iziskuje puno vremena i pripreme i rada i razumijevanja i razgovora s njima. Tako da jako mi je drago da one tako dobro funkcioniraju kao skupina, a i zajedno sa svojom učiteljicom Silvanom. Sportski ples u Županiji Virovitičko-podravskoj u osnovnim školama u Povojima ili? Tako je. Ove godine tek započinjemo sa sportskim plesom u Školskom sportskom savezu Virovitičko-podravske županije. Ovo je prva godina da će školski sport Virovitičko-podravske županije imati predstavnice na državnom prvenstvu, i to 7. i 8. razreda. I zapravo nadam se da je to početak, da će one otvoriti vrata da se na godinu još više škola prijavi i da još više zapravo plesnih skupina tijekom godine vježba i pokuša složiti koreografije koje bi ih plasirale na državnu završnicu. Školski sportski savez Virovitičko-podravske županije uredno prati sva zbivanja koje se održavaju naravno na području Županije Virovitičko-podravske. Jeste li vi kao tajnica zadovoljni kako profesori odrađaju i učitelji svoje zadaće, kako se odvijaju natjecanja, koji su na koncu i rezultati na županijskim smotrama? Županija Virovitičko-podravska se može pohvaliti unazad 10 godina sa nekoliko državnih prvaka. Jako, jako sam zadovoljna. To su sve moje kolege. Mi super surađujemo. Zaista, svi se trude maksimalno. Ostaju s djecom, koriste svoje slobodno vrijeme, pronalaze razne načine kako doći do termina u dvorani, kako doći do nove opreme, do rekvizita. Mi kao školski sport i kao sportska zajednica to redovito pratimo. Isto tako, moram se zahvaliti i našim ravnateljima koji su u tim školama, koji isto tako podržavaju sportske aktivnosti. I samim time što se i sustav natjecanja promijenio prije nekoliko godina, tako da prvaci županijskog prvenstva odlaze direktno na državnu završnicu. Što je logika, to nam je zapravo velik, tako je, to je logika. To nam je zapravo veliki poticaj da se vidi koliko se zapravo tu može napraviti i gdje smo mi točno u cijeloj Hrvatskoj. Naša Virovitičko-podravska županija je nekoliko puta već bila prvak države u različitim sportovima, a evo sada za Božić, prije Božića 2022. godine, naše školsko sportsko društvo IBM iz Virovitice je proglašeno najboljim školskim sportskim društvom u Hrvatskoj. Što je izuzetan rezultat, izuzetno velika stvar, obzirom na to da su oni velika škola, sudjeluju u gotovo svim sportovima, puno rade, i to je zaista jedno veliko priznanje za njih kao školu, a i za nas sve kao poticaj. Još samo jedno pitanje vezano u sportski ples. Pierre Coubertin, najveći sportaš svih vremena, je rekao važno je sudjelovati. Je li djevojke idu sudjelovati u Poreč ili idu pobijediti? Pierre de Coubertin, dakle osnivač zapravo modernih olimpijskih igara, on je zaista imao svoju filozofiju i ja smatram da je ona bila ispravna. Tako da nije važno uvijek pobijediti, važno je sudjelovati, ali ja znam da u ovim djevojčicama sigurno ima dovoljno žara i volje i borbe da oni žele ostvariti što bolji rezultat, i mislim da je to u svakom sportašu ono što je iskra koja presudi kada je zapravo jako bitno. Hvala što ste bili moj gost. Lijepi pozdrav i ugodan nastavak dana.